Svakodnevni prizori u općini Brežice u Sloveniji, uz granicu s Hrvatskom. Policija zaustavlja migrante i vozi ih u centre za azil u Ljubljanu ili Logatec. Germany, what were you doing there? Najviše ih dolazi iz Afganistana, Maroka i Pakistana. Nakon ulaska Hrvatske u šengensku zonu, većina migracija preusmjerila se s područja oko Metlike u Posavlje. Jedan od razloga je da sve više stranaca u postupcima s hrvatskom policijom traži međunarodnu zaštitu već u Hrvatskoj. Migranti nam kažu da ih odvode u centre za azil na području Zagreba koji je geografski blizu Posavlju. Policija je na tom prostoru pojačala kontrolu. Na dnevnoj bazi koristimo konjicu, vodiče službenih pasa, helikopteri, različite policijske patrole, a sarađujemo i sa hrvatskim organima sigurnosti, prije svega u mješovitim patrolama na područjima Hrvatske i Slovenije. Slovenija od Hrvatske traži više zajedničkih kontrola. Hrvatski ministar policije Davor Božinović nije odgovorio na novinarsko pitanje o pojačanju kontrola. Prije tjedan dana od početka godine mi smo zabilježili više od 22.000 migranata koje je hrvatska policija u Hrvatskoj spriječila da iz Hrvatske uđu u Sloveniju. Unatoč obećanjima vlade da će skloniti sve prepreke na južnoj granici sa Hrvatskom, ograda u Rigoncima ostaje. I zbog pritiska lokalnog stanovništva. Nekada su se migranti barem sakrivali, nije bilo toliko očito. Sada hodaju svuda i usred sela. Dolaze preko nekadašnjeg graničnog prijelaza gdje zbog Schengena nema više policajaca. Pod pritiskom je i premijer Robert Golob. Opozicijske stranke optužuju ga za lošu migrantsku politiku. Sve je ovo odraz vaše politike otvorenih vrata za ilegalne migrante koje ste uklanjanjem ograde doslovno pozvali u Sloveniju, čak i više. Slovenija postaje raj za kriminalne grupe. Država bi trebala zaštititi svoje građane. Nedopustivo je da su ugroženi i da žive u strahu. Ne vjerujemo da bi ukidanje Schengena na granice, čak i samo u selu Rigonce, na bilo koji način utjecalo na smanjenje broja migranata. Međutim, lokalno stanovništvo imalo bi mnogo problema pri prelasku granice, zato ne planiramo ukidanje Schengena. Aktivisti su zadovoljni što nema više takozvanih pushbackova, vraćanja migranata prema jugoistoku bez mogućnosti da traže azil. Međutim, ostaju kritični. Stalna priča i stvaranje nekakve krize dio je naše državne politike. To je onda izgovor za strožije zakone, za više represije, policije i vojske na granici jer navodno nemamo dovoljno mjesta za migrante. Kapacitet Ljubljanskog doma za azil je 350 kreveta. Tražitelje azila je tri puta više. Gašper Lubej, Al Jazeera, Ljubljana.